nastavljamo sa novom radnom godinom i za ovaj put sam pripremio tajne afirmacije. Najmoćnija afirmacija je ona afirmacija koja govori istinu. Ta afirmacija će odmah imati učinka na naš život. Odmah. Odmah ne znači u roku od 5 tjedana. Odmah ne znači najmanje za 6 mjeseci. Odmah znači odmah. Momentalno. Nakon 2 sekunde. Znači, mora biti istina ono što mi sebi govorimo u glavi. I ako ono što mi mislimo da je istina, i to ponavljamo sebi, u to vjerujemo, ali ne donosi rezultate, mi moramo zaključiti da ono u što vjerujemo nije istina. Ili nije potpuna istina. Ili je malo iskrivljena istina, obojana, pristrana, gledana iz pogrešnog kuta gledanja. Sad, šta je to istina? Dakle, tu sad dolazimo do toga kako slagati afirmacije koje su istina. Prvo i osnovno, naš svjesni um ne želi čuti istinu. I krećemo sa tom idejom da najvjerovatnije ja ne želim čuti istinu stvarno kakva je. Naprimjer, ja ne želim čuti kakav sam ja sada, ali bi rado došao do onog boljeg ja. Rado bi došao do boljeg ja, ali ne želim čuti kakav sam sada. Jel shvaćate tu logiku? To ne funkcionira. Nemo mi govori kakav sam sada. Samo me dovedi do onog boljeg ja. A do tada nekako ćemo staviti masku, šminku, nategnit ćemo malo botoks unutra i to, podići grudi. Kao na primjer, žena hoće ići, ne znam, na vježbanje i u toplice i sve da malo skine kile da si poboljša izgled. A u međuvremenu, dok se to ne dogodi, ima odjeća koja će popraviti sve to, pa da imam odmah na početku. To se zove varanje samog sebe, ali tako? Tvoje grudi nisu takve, tvoje usne nisu takve, tvoje oči nisu toliko velike. Tvoja kosa nije plava, ne? Mi volimo sebe zavaravati. Muškarci. Sa svojim stavom. Mi znamo. Mi kužimo. Mi smo cool. Nas ništa ne dira. Mi možemo popiti 10 litara viskija. Mi vozimo 230 na autoputu. Mi smo puno žena imali u životu i sve su nas obožavale. Sve još uvijek žele da se mi vratimo. Dakle, muškarci imaju svoje, žene imaju svoje načine na koji varaju sami sebe. I po tome, one stvari koje želimo baš skriti kod sebe, da se baš ne vide da su takve, a tu se nalazi onaj bunar koji trebamo kopati. Tu se nalazi voda, zlato, nafta, kako god ćemo. Ono što ne želimo čuti. E sada, u današnjem dobu, u modernom dobu danas, jako je popularno propovijedati filozofiju. Mi smo svi divni, mi smo krasni, mi smo duhovno biće, mi smo svi dio Boga, mi smo svi Bog. Mi smo svi energija, mi smo svi ljubav, mi smo svi jedno. Je tako? I to je jedno, to je dio Boga, i to je divno, i to je krasno. I treba te stvari u sebi probuditi. Treba spoznati divnog sebe. To je... Ali svi misle za sebe da su divni. I najveći tiranini, dok su zlostavljali čitave narodi, dan danas dok to rade, oni misle za sebe da su odlični. Super, inače ne bi radili. Svaka osoba radi ono što misli da bi trebalo raditi. Ono što misli da je ispravno raditi. I radeći to o sebi misli dobro. Vidiš kako ja radim dobro stvari. Je li netko od vas ikada sudjelovao u čišćenju grada, kupljenju smeća i tako? Ste ikad to u životu radili? Ja? Jel se nakon toga osjećamo depresivno? Bezvoljno? Nego? Zadovoljno, tako? Nešto smo korisno napravili. Znamo da je, to je istina. Ja znam da sad radim dobru stvar. Ovo je 100% dobro. Niko ne može reći da ovo što ja radim je loše. 100% smo uvjereni. Da ono što radimo da je ispravno. 100%. I automatski se bolje osjećamo. Zašto se ne osjećamo dobro? O tako, čitav dan.
Zašto se ne osjećamo kao da smo nekom spasili život? Čita dan, i sutra dan, i preksutra, i preksutra. Zašto svi imamo ovako izraze lica po cijeli dan? Zato što ne radimo ništa korisno. Je li moguće to? Je li moguće da ništa zapravo stvarno korisno na ovoj planeti mi ne radimo za cijelu planetu? Za... Ko se osjeća koristan za sunčev sustav? Kako se možemo osjećati korisno kad uđemo u auto? Upalimo onaj auto. Upalimo televiziju, pričamo na mobitel. Sve što radimo je degradirano. Sve. I mi to znamo. Mi se znamo s tim u dokumentarcima ponositi. Čovjek je zagadio toliko i toliko. Mi znamo statistiku jako dobro. Koliko smo toga zagadili, koliko je to još ostalo. Mi još uvijek na svjesnom nivou pokušavamo zadržati dostojanstvo. Moderni ljudi. Ma, još samo malo ostalo da nam zraka nestane. Da ga zagadimo cijelo. Ali mi još uvijek imamo taj ponos da se, želimo sebe misliti dobro. To je problem na duhovnom putu. Da mi pod svaku cijenu želimo o sebi misliti dobro. Zato vrlo često dolazimo do duhovnih procesa. Da bi se nastavio osjećati, misliti o sebi, ja sam dobar. Zato ljudi često idu na jogu, često odlaze u guruima, bave se alternativnim životom. Da ne bi morali velike promjene napraviti, a da se i dalje osjećaju, ja sam dobar. I sad što imamo koristi od tog osjećaja? Da mi vjerujemo, ja sam dobra osoba. Jedini razlog zašto mi to stalno sebi moramo ponavljati, da bi nastavili život koji živimo. Inače bi ne bi se sutra pojavili na poslu. Mi moramo sebe uvjeravati da je naš pravac ispravan. Inače, kad bi vjerovali da nije, išli bi ga mijenjati. A nema ništa strašnije nego promijeniti pravac u životu. Zašto? Zato što, ko nam je zadao ovaj pravac koji sad ide? Koji dio nas? Ko će reći? Naši bubrezi, naša jetra, naš um, naša inteligencija, naš ego. Naš ego. Dakle, lažni ego. Naš lažni materijalni identitet nam je zacrtao put. Ti si muškarac, ti imaš toliko godina, ti bi trebao raditi to, to i to u životu. To mi kaže moj ovaj privremeni identitet. Ja sam sad trenutno Kristijan kolega, imam toliko i toliko godina, muškarac sam. I imam ovakav život kakav mi je dan. I taj dio mene, koji svi mi imamo, jel, ovu ulogu materijalnu, me uvjerava stalno da radim dobro. Inače, kad mi kaže radiš krivo, moj se smjer mijenja. I sada, ako ne osjećamo žestoku potrebu za promjenom smjera u životu, znači da ne vidimo ništa od ovoga što smo do sada gledali ispred sebe, ne želim ništa od toga gledati više. Mi zapravo nikad nećemo htjeti biti iskreni prema sebi. Mi nećemo htjeti čuti što ne valja kod nas. A to je prva ona faza afirmacija. To je priznati što ne valja kod nas. Prihvatiti, znači priznati i prihvatiti. O tome smo govorili masu puta, ali tako? Stalno je jedno te isto. Prvo trebamo prihvatiti to kako je trenutno naše stanje. I zato imamo ovu afirmaciju. Iako ja imam ovu ljutnju, ili ovaj bijes, ili ovaj strah, ja ipak sebe volim i prihvaćam ovako kakav jesam. Ovako kakav jesam. Ovako kakav jesam. Kakav sam ja? To je veliko pitanje. Jesam li ja dobar samo zato što sad ovo ponavljam ove afirmacije? Viš kako sam super, ja sad sebe tapkam, ja sam zapravo vrlo dobra osoba, vidiš kako ja sada se okrećem duhovnome i kako sam ja alternativan, a? Kako se uklapam lijepo u ovo moderno doba. Ego će sve napraviti da nas nagovori da se ne moramo mijenjati. On će nas uspjeti uvjeriti da smo se mi već promijenili. Pa će reći, dobar si ti. Napreduješ. Ide to tebe. Vidiš, puno bolje nego oni tvoji tamo okolo. Naći će načina da se usporedi. Nematerijalni svijet je relativan. Dovoljno da se usporedimo i mi možemo imati različite rezultate. U usporedbi sa mravima, ja sam vrlo moćan. U usporedbi sa Bogom, ja sam bespomoćan.
Tako, to je materijalni svijet, ovisi s kim se usporedimo. I ego će naći s kim će se usporediti, samo da bi mi izgledali dobro u tom svijetu. Vede daju standarde i jedino se s tim možemo usporediti ako ćemo stvarno očekivati ono što vedska mudrost i praksa obećava. Rezultate koje obećava. E sada, sad ide taj naš zadatak, predstaviti sebe sebi onakvi kakvi mi stvarno jesmo. A trenutno u ovom momentu mi smo po defaultu, znači tvornički, mi smo poistovjećeni sa tijelom. Mi mislimo ja sam ovo tijelo. Kad govorimo o sebi, spoznaj sebe, prvo idemo vidjeti šta mi gledamo kao sebe. Da znamo odakle početi. Mi gledamo na ovo tijelo i na naš um, naše iskustva i osjećaje, mi to gledamo da to sam ja. Ok, ajde ako si to ti, krenimo od toga. Ja vjerujem da sam ovo tijelo, to je moja prva greška. Krenimo od toga, tko sam ja kao tijelo? Koliko sam ja divna osoba? Koliko sam ja toliko krasan i dobar? I pošten i moralan? A? Nepristran, pravedan, striktan, principijelan. Kakva mi je etika ponašanja? Što radim sebi u glavi? Kako mislim o drugim ljudima? Koji je cilj mog života? Te stvari kada spoznamo, onda vidimo da mi baš nismo jako divni. Da je materijalno tijelo, ali postoji druga strana te priče, koliko god da možemo vidjeti da zapravo imamo gadan karakter kao materijalno biće. S druge strane, svaki materijalan karakter je gadan. Svako materijalno tijelo je navijeno, programirano da misli samo na sebe. I taj princip zovemo princip preživljavanja. U materijalnom svijetu princip preživljavanja nam daje osjećaj da postoji smrt za tijelo. I kada duša vjeruje ja sam ovo tijelo, duša vjeruje za mene postoji smrt. I onda postoji smrt, zapravo duša nema vremena da se bavi sa duhom. Nego samo s materijom, brzo, brzo, brzo. Vrijeme prolazi, nemamo dugo vremena. I stoga je naš glavni životni cilj kao materijalno tijelo, kao ajde, poznaj sebe. Koji je meni glavni cilj? Privremeno zadovoljstvo kroz preživljavanje. Kao što će životinja cijeli dan tolerira glad i žeđ i onda dođe negdje, malo se napije, malo nešto pojede, već je lakše. Već vidi, živjet ću još jedan dan. I u tome nalaze veliko zadovoljstvo životinje, jer ne poznaju drugi smisao života. Kod čovjeka takvo ponašanje dovodi do ludila. Dovodi do ekstremne patnje i nasilja. Kada se čovjek pokuša ponašati kao životinja. Kada mu je njegovo preživljavanje, samo da je meni dobro i da je meni udobno, kad je to glavni cilj u životu, čovjek ima tendenciju da izgubi razum. Kao što, ako uzmemo mali, ovaj neki običan auto i na njega prikačimo veliku prikolicu ili ovaj vagon jedan od vlaka, i vučemo s tim šta će se dogoditi, motor će izgoditi, jer nije namijenjen za to. Tako, ljudsko tijelo, za razliku od životinjskog tijela, to me nas vede uče, mi možemo ponašati životinje, ali ne možemo biti normalni dok to radimo. Naš život strada, ljudski oblik života nije namijenjen da bude kao životinje. Jednostavno nije. Um ne može izdržati taj pritisak. Cijeli život ja moram misliti na preživljavanje. Pa zar nam se to i ne događa? A ako imamo velik pritisak dugova, bolesti, neizvjesnosti jako puno, je li tako? Živci samo lagano odlaze. Ne mogu više, već 5 godina trpim ovo i mučim se. Već 2 godine mislim se da li će mi napustiti muž ili žena. Već par godina čekam kad će me neko otpustiti sa posla. Ljudi tu izgube zdravlje. Tu mi gubimo zdravlje. Kada čovjek misli, joj kako ću, moja budućnost je neizvjesna. Nisam siguran u sebe. Ne vjerujem da će mi neka druga sila pomoći, ja se moram sam potruditi. Sreća, to je jedino što funkcionira u ovom svijetu. Ako imaš sreće, ako ti je neko povezan sa nekim šefom, direktorom, premijerom i ministrom. Čovjek mora imati sreću da bi u ovom svijetu uspio. I onda kad neko uspije, onda kao blago tebi, baš je sretan. Da mene bar tako sreća pogodi.
Tako, kad imamo taj stav, ja sam sam bespomoćan. Probajmo se zamisliti, bez posla, dajmo otkaz. Sad, u glavi, svi, dajte otkaz. Šta nam ostaje? Koliko ljudi ima plan B, koji skroz funkcionira? Bez da imamo gazde koji nam odlučuju koliko ćemo primati, kakve životne standarde imati, kako će izgledati naš dan. Što nam ostaje? Kakvi smo mi to frajeri, ja, i frajerica? A ako nemamo plan B, u stvari, da nas netko ne zaposli, ja ne bi mogu živjeti. Čak i kad me neko zaposli, jedva živim. To je ono što je vjerovanje, da zapravo ja jedva živim. Neka mi neko samo malo smanji penziju, neka samo neko poveća malo više cijene goriva i ja ne znam da li ću moći sljedeći mjesec rentu platiti, ja ne znam da li ću imati krov nad glavom, evo zima dolazi, frka živa. Kao što smo analizirali onaj stav od početka, tako isto i sad možemo, koji je to stav o sebi? Kako ja to razmišljam o sebi kad na ovaj način donosim odluke? Neko se treba brinuti o meni. To znači da sam ja kakav? Bespomoćan. Kako još? Nesposoban. To je muški obično trn u oku, biti nesposoban. Ti ne znaš auto voziti. Ti ne znaš ni televiziju paliti. Ti ne znaš sa ženama, ti ne znaš novce za rad. Za žene je malo drugčije. Žene, ako se osjećaju da su nepotrebne, bez druga, to je za ženu jako veliki ubod u ovaj ego. I to su upravo one emocije od kojih mi bježimo. Ne želim biti u situaciji da se osjećam odbačeno radi svoje beskorisnosti, bespomoćnosti, bezvrijednosti. To znači da je to ono što mi vjerujemo za sebe, da mi jesmo stvarno. I stoga to treba izvući van. To je ono što treba izvući van. I dok bi svakako jedno predavanje sada o ljepotama, o duhovnosti i o anđelima, o pozitivnim afirmacijama, svakako bi svako više to volio. Ali po mom iskustvu to ne rješava probleme. Ljudi se malo bolje osjećaju kao da su popili neki fini čaj ili neku herbalnu tabletu protiv bolova, bolje se osjećaju, nije im ništa naškodilo, ali to nije rješenje. To je premalo od onoga što tehnika samozdravljenja stvarno nudi. Onog momenta kad se mi suočimo sa svojim najdubljim vjerovanjima, ta vjerovanja neće biti lijepa, da se razumije, bit će vrlo neugodno, kad se mi s tim suočimo i kad osjetimo kako je to, kako se mi to odnosimo prema sebi, kakav stav ima, kad osjetimo svoj pravi duboki stav, onda kad mi osjetimo sa svojim umom, tijelo prestaje ga osjećati sa tijelom. Drugim riječima, bolovi izađu van. Jesmo mi dopustili da to osjetimo. Dok god mi ne želimo to osjetiti, tijelo čuva tu bol. Čuva tu emociju unutra. Kako je čuva? Ko zna? Kako se bol u tijelu stvara? Bol u tijelu? Bol, ja, u tijelu. Kako bolovi i bolesti u tijelu nastaju? Manja kisika, tako je. Mislim, ima raznih razloga, ali manja kisika je nešto što moramo uvijek znati, da je to ono što naš mozak radi. Na taj način nas upozorava. Imaš krivi, vrlo negativan pogled na sebe. I sada idemo razlučiti razliku između pozitivnog i negativnog. Sve ono što govori istinu je pozitivno, čak i ako je neugodno. Sve ono što nam govori laž, čak i ako je ugodno, zapravo se smatra negativnom emocijom. Naprimjer, ako majka vidi da je neki muškarac uzeo dijete i tamo ga razvlači po parku, on maltretira, ili muškarac, neko drugi. Ne? I sada žena može misliti, a vidi nasilje, ali ja ne želim biti nasilna, i stoga mir, om, šanti. Je li to bila pozitivna reakcija? A je li to pozitivna emocija koju ona osjeća? Rekli bi ljudi da, to je pozitivna emocija, spiritualno, duhovno, mir s tobom, neka te anđeli čuvaju. Zlostavljaču tako nešto reći. Samo zašto? Zato što se nama ne da osjećati neugodna emocija. Neugodna emocija u tom momentu, ljutnja, bijes, panika, bi bila upravo ono što će pokazati ljubav prema djetetu.
I stoga je neugodna emocija u ovom slučaju pozitivna. Dok je ugodna emocija apsolutno negativna u ovom slučaju. I stoga mi kada, kao na primjer da pitamo, da li bi bilo u redu da žene ne osjećaju nikakve bolove za vrijeme trudnoće? Ne, zašto? Zašto ne, što ste vi mazohisti? Ne znam da je trudno. Dijete neće ići van. Bez trudova, bez gršenja, dijete ne ide van. I što se dogodi? Unutra uguši se i umru i oni majka. I stoga da bi se novi život rodilo, da bi majka dalje ostala tu, da može još rađati, naravno odgajati od dijete, treba biti jako puno bolova. Nešto što svaka žena strijepi od toga, trudnoća, vidimo kako će biti, valjda će preživjeti. Uvijek je 50-50. Sad si trudna i za 9 mjeseci ćemo odrediti da li ćeš preživjeti ili nećeš. Ali imaš 50% šanse. Nije mala stvar. I žene svejedno zatrudnjivaju i rađaju. Suočavaju se s tim bolom. Dijete da li raste kroz, uglavnom kroz sreću ili kroz patnju? Djeca, sjetite se zubio, kosti, sve ih boli, non stop plaću na početku. Kad su im najviše promjena, djeca najviše plaću. Mi smo zalijevani patnjom. Patnja je potpuno prirodno stanje materijalne egzistencije. Baš patnja. I ne smijemo od nje bježati. Ako bježimo od patnje, mi bježimo od realnosti materijalnog svijeta. Nema ništa realnije i budnije od patnje. Realne, fizičke ili mentalne patnje. Ako smo spremni se s tim suočiti, ništa nam u ovom svijetu neće biti problem. Ako smo se spremni suočiti sa činjenicom, ja patim. I sada je samo pitanje, kad smo ljuti, kad smo nesretni, kad smo u tjeskobi, kad smo nesigurni, kad se osjećamo usamljeno, mi trebamo sebi reći, ja sada kvalitetno patim. I to je to. Ja sam patnik, ja sada patim. Zašto patim? Tko pati? Tijelo, da? Ali kakve vrste karaktera pate? Kakvi ljudi pate, obično? Šta bi mi rekli? Kad neko jako puno pati, stalno je nesretan. Žrtva. Žrtva, da. Isto tako, manje inteligentni. Inteligentni ljudi ne pate. Oni se snađu. Manje inteligentni ljudi pate jako puno, jer se ne znaju snaći. Ne donose dobre odluke u pravom momentu. I stoga, kad god patim, ja moram za sebe reći, ja sam budala. To slobodno zapišite ovu afirmaciju. Ovo je jedna od moćnijih afirmacija. Ja sam kompletna budala. I to je, nema pozitivnije afirmacije od te. I oslobađajuće, to je jedna od jačih oslobađajućih afirmacija. Da kad nam je jako teško da kažemo, ja sad patim, a to je zato što sam budala. I kad kažemo budala, mi znamo na koga se odnosi to. Naše tijelo, naš um. Da li je u redu reći za tijelo i um da su budalaske? Šta mislite? Da li je to ok za tijelo reći? Da li je tijelo budalasto ili je tijelo inteligentno? Da li je automobil budalast ili inteligentan? Inteligentan. Automobil je inteligentan? Nije, budalast. Ne zna voziti sam. Ne zna voziti sam, upravo to. Jel ti treba čaša vode možda? Imam. Imaš, jel? Imam, ali nešto me traži. Nešto te upatilo, je? Ja svaki toliko izgubim malo glasa. Aha, ok. Šta smo rekli? Automobila. Ha? Automobil je inteligentan. Da, u vezi automobila. Što si rekla, prosto? Zamaljala sam se. Aha, dobro, okej. Ali okay. Htjela da ću išku još pogledati. Da, dobro. Znači, ne možemo reći za automobil da je inteligentan. Automobil ne zna razlikovati dobro od loše. Kad će automobil sam stati na crveno svjetlo ako ja promašem? Stoga automobil je vrhunski budalast. Svaki stroj je tupav. Tupi stroj. Ne zna samo za sebe. Ovisi o drugome. Ako ga drugi odvede u krivom smjeru, ja kad usmjerim automobil na zid i stisnem gas, neće on reći ne. On ide tamo gdje ga vodi
gas, tamo on ide. To je ono što mi rekli nagon naš, jel, instinkt. Stoga automobil je budalast, tijelo je budalasto. I to nije sruganjem ili omalovažavanjem. To je jedina istina koja postoji. Kao što nije, bez obzira kakvo auto proizvodi. Danas imamo smartphone. Pametan telefon. Kako smo tako olako dajemo atribute mrtvim stvarima, kao da imaju inteligenciju. Šta to govori o nama? Ako je telefon postao pametan, šta smo mi onda? Umjesto da govorimo pametno dijete, pametna djeca, pametna generacija, pametna država i tako dalje, mi mrtvim stvarima dajemo siguran auto, inteligentan telefon, realna televizija. Televizija realnosti, jel? Reality TV. Smo skrenuli, izgubili smo kompas. I stoga, ono što je zapravo oslobađajuće, kada mi je teško, mi moramo reći, ja prihvaćam ovu patnju jer sam budala. Ja? Krivo gledam na stvari. I normalno je da imamo ovu patnju. Bilo bi čudno da ove patnje nema. Stoga ova patnja je sasvim prirodna pojava i stoga ja prihvaćam ovu patnju. I ne opiram se, ni najmanje, neka dođe. Ne zovem je samo po sebi, ne idem u patnju. On kad je već tu, kad mi dolazi, više se ne bunim. Tako kod čovjeka koji internalizira te stvari, introspekcijom analizira što mu se sad događa, nikad zapravo na licu nećemo primijeniti da osoba pati, da prolazi kroz patnju. Mudra osoba to nikad neće pokazati, zato što nikad ne smatra patnju tuđom greškom. Ili uopće greškom. Patnja nije greška. Stoga mi nismo tu da uklonimo patnju. Patnja nije greška. Treba voljeti patnju. Ima li neko možda terminalnu bolest ovdje? Da ga naučimo kako je voljeti. Je se uopće s tim zezat? Znači, ne može se s tim zezat. To je ozbiljna stvar. A šta je ozbiljno? Da ćeš ti umrijeti, a ja neću. Ja možda ću vidjeti danas na putu do Zagreba nazad biti mrtav, a ti sa svojom terminalnom bolešću još 6 mjeseci. Stoga, naša pozicija u materijalnom svijetu nije nimalo pametna. Rodimo se u mukama, koprcamo se, trčimo za nekim ciljevima i na kraju nas samo giljotina sreže. To nije inteligentna situacija. Radiš teško i onda sve izgubiš na kraju. Ako ćemo govoriti o iskrenosti i istini, moramo ove stvari spomenuti. To su istine života. Koliko provodimo vremena sa svojim prijateljima, sa svojim poznanicima, diskutirajući ovu besmislenost naše materijalne egzistencije. I onda ti shvaćaš da je taman kada otplatim kredit i djecu stavim u školu i sve to napravim, i onda bi trebao fino jedno 100 godina fino uživati u tome. Ove, kako sam ja, to je sve moje djelo. Zapravo, cak, dođe smrt. Ako mi o tome ne razmišljamo, da svaki dan može biti zadnji dan našeg života. Mi nismo uopće niti optimistični, niti pozitivni, niti realistični. Mi ignoriramo najvažniju činjenicu u našem životu, najvažniji događaj koji je jedini siguran da će se dogoditi. Ništa drugo nije sigurno ni da ćemo biti sretni, niti nesretni tijekom života. Nije sigurno da ćemo biti ovo i ono i da ćemo živjeti ovdje i ondje. Nije sigurno da ćemo doživjeti starost i mladost. Ali ono što je sigurno je da ćemo umrijeti. Da ćemo morati napustiti ovo tijelo. Da će naše tijelo biti brutalno uništeno i nikad se više nećemo vratiti u ovu egzistenciju, u ovo tijelo, u ovaj pogled na svijet. Je ovo pesimistično ili je realno? Šta bi vi rekli? Pesimistično postaje kad duže od 3 sekunde o tome pričamo, jel? 3 sekunde, ono, ej, si čuo da je ona susjeda je umrla? A je, stvarno? Šta je, na bolest ostane, okay. To je to, nećemo više o tome. Zamislite da tako neko kaže, ej, si čuo, susjeda je umrla. Je, jesam. Mi smo sljedeći, a? Koliko nam je još ostalo? Pa, nema još puno. A nešto me tu stalno štreca, već čekam jednog dana samo kako će mi se zavrtiti, tras na pod. Mene ni hitna neće spasiti. Kad meni srce stane, kad mene tumor pojede iznutra.
To će biti festival. Ko se s tim zeza? Zašto? Zato što ne doživljavamo to ozbiljno. Kao da ne želimo čuti, ali jednog dana ćeš biti staro, stari ćeš, ako budeš sretan, duboka starost. Ano, tu imamo nekoliko sretnih duša koje su doživjele starost. Mi još uvijek 40-ta nije. Hoću li ja do 60-te dogurat? Onda treba i do 70-te, pa ako stignemo 80-te, koliko do tad mogu još umrijeti? Ne? Stoga je vrlo optimističan uopće misliti da ćemo doći do duboke starosti i doživjeti raspad sistema kompletno. Iznutra, sve će nam se raspasti. I nema tog zdravlja koji će nam pomoći u tome. Sve, u jednom momentu nećemo moći više jesti brašno, pa nećemo moći jesti masno, pa nećemo moći jesti uopće, samo ćemo srkat nešto kroz ovo umjetno zubalo, ako ga uopće više i to možemo namjestiti, jer nam se sve iskrivilo unutra desni. A? Ništa, ne možemo govoriti. Ja sada zvučim lijepo, a jednog dana ćemo u flori. Neću moći. Biću poražen. I stoga naša ideja, ja sam uspješan čovjek, ja imam porodicu, ja imam sve, a jednog dana kao u Monty Pythonu, samo nas zgazi ona čizma. To je ono što je realnost. I ako je to realno, i ako je to istina, razmišljati na taj način je pozitivno razmišljanje. Ko će to prihvatiti? Prihvatiti to kao svakodnevnu činjenicu, kao nešto što je najnorma, kao što je sad je jesen, to je aksiomatska činjenica, sve opće prihvatljiva. Tako isto danas je možda zadnji dan mog života. I ali ako to prihvatimo, koliko onda može trenutna situacija biti opasna? Da recimo smo na samrtnoj postelji ili doživjeli smo neku nesreću, sad krv sve u naokolo. I neko dođe kod nas i kaže, nisi čuo, mlijeko je poskupilo danas. Koliko bi nam to bilo interesantno u tom momentu? Stoga mi sebe moramo uvjeriti, ne, ja danas neću umrijeti. Ja danas ostajem živ 100%. I nije, je li to pozitivno na taj način razmišljati? Nije, vidite, to je taj problem. I meni treba obično neko vrijeme da mogu početi ljudima govoriti ono što je stvarno istina. Mislim, ja kažem ljudima, prvo moraš priznati sebi kako se osjećaš. Čekaj malo da mi analiziramo kako se mi osjećamo. Mi se osjećamo u iluziji, to je ta poanta. Mi se želimo osjećati dobro, pod svaku cijenu. Ozbiljna osoba na duhovnom putu ne želi to. Osjećat će loše ako je to istina. A ako smo mi konformisti i želimo stalno uživati samo da nam je dobro, dobro i dobro, onda zapravo nećemo htjeti čuti istinu. I tehnika samoozdravljenja jednostavno onda nije za nas. To ne znači ići cijeli dan reći joj, danas mi je zadnji dan života, nego imati čisto taj stav. Taj stav vježbat svaki dan će proizvesti puno drukčije emotivne reakcije u nama kad nam se događaju određene stvari. Teško ćemo više moći primijetiti neprijatelja. Jedini neprijatelj zapravo za dušu je zaborav. Da zaboravimo na ono što smo naučili, na znanje koje... Neznanje i zaborav. Znači, neznanje je inače zaborav na znanje. Tako da je oni ljudi koji ne znaju, nije da ne znaju, nije da ove stvari mi ne znamo. Nikad nam nije rekao u smislu, zaboravili smo i sad nas se samo treba posjetiti. Stoga, tajna afirmacija broj jedan je, ja sam budala i ja sam u krivu. Ja sam velika budala, ne najveća, ali velika. I stoga, ali ako to mi sebi kažemo, onda bilo koja patnja u tom momentu postaje nebitno. Jer ako sam ja budala, onda je normalno da patim. I ako nisam ponio kišobran, normalno da sam se smočio. Kao, ne ponesemo kišobran vani i sad ne možemo se nigdje skloniti, pada kiša i mi idemo i odbijamo pokisnuti. Kako će to izgledati? Idemo po kiši, nemamo kišobran, kiša lije, a mi odbijamo pokisnuti. Opiramo se tome da pokisnemo. Kako će to izgledati? Nikako, pokisnut ćemo, svejedno. Samo ćemo unutar sebe gubiti vrijeme na iluziju. Neću kisnit, ne želim kisnit, ne želim kisnit, ne želim, ovo mi je glupo, ne želim biti mokar. A ne možemo to spriječiti. To je budalasti mentalitet. Znači, ne samo da budalasti mentalitet dovodi do patnje,
Nego mi ne želimo tu patnju uopće sada osjećati. To je još budalastije. Stoga, ja sam dupla budala. Već napredujemo u afirmaciji. Ovo ne znači ponižavati sebe. Ovo ne znači ponižavati ili poraziti sebe. Ovo znači odvajati sebe od onoga što mi nismo. Duša, ono što promatra, to duša nije. Promatrač je različit od promatranog. Ja vidim vas, ja nisam vi. Vi vidite mene, a vi niste ja. Sve što promatramo je različito od nas. Mi promatramo, sve što vidimo je promatrano. Tako kada duša vidi, kada mi primijetimo, mi smo duša, kad primijetimo određeni karakter kod sebe, a vidiš kako sam licemjeran. Čim smo mi to vidjeli, to znači da mi nismo to. Kao što automobil nije auto. Automobil nije vozač. Tako isto, dijelovi našeg karaktera, dijelovi našeg razmišljanja, načina koji se osjećamo, to nismo mi. I stoga mi tome možemo reći bilo što. Koliko puta ćemo auto kad neće upaliti, šta ćemo mu reći? A divni moj, krasni, predivni, najslađi, najnježniji moj. Ne, kažemo, pali, glupo auto. Ajde, šta nećeš? Kada radi, onda, moj auto je super, baš mi je lijep auto, vi kako dobro vuče. Joj, kako je fini zvuk u zvučnicima. A kad neće upali, glupo auto. Šta sad hoćeš? Ajde, glupo auto jedno. Onda zovemo, ja neće, ovo moje glupo auto neće upali. Sigurno nećemo reći, ovo je moj divan, predivan auto. Neće upali. Ne, nećemo mu reći onako kako je, glupavi. To nisu uvrede. Mi ne želimo s ovim govoriti uvrede, već afirmacije, ono što je istina. Riječ budala postoji, tako? Postoji taj fenomen, budalast. Kako je osoba budalasta? Da? Budalasta osoba je ona koja djeluje, a ne zna što je dobro za nju. Djeluje protivno svom interesu, misleći da radi za svoj interes. To je budalasti karakter. Koliko puta smo izašli vani, došli do automobila i nismo uzeli ključeve. Ja? Onda dođemo i onda, ključeve nisam ponio. I onda odemo, uzmemo ključeve, dođemo opet dolje u garažu i smo mobitel uzeli. I šta onda u tom momentu o sebi mislim? Koja sam ja? Budala. Ili ne znam koju vi riječ koristite. Kretenu, idiote, majmune. Ja? Ne nužno da bi sebi izvrijeđali, nego nekako da bi osvijestili to. E, ja uopće nisam svjestan toga što radim. Baš sam blesav. Zašto? Da prestanemo biti blesavi. Jer kad osoba sebi kaže, ja patim zato što sam budalast, onda ćemo imati veću inspiraciju da to promijenimo. Da kažemo sebi, ne, ja nisam budala. Duša se odmah pobuni protiv toga. Kad mi sebi kažemo jasno i glasno, zbog ovog problema koje ja imam, na primjer, imamo konflikt s nekim u obitelji, a mislimo da je ta osoba kriva. I zbog toga imamo ispaštanje u životu. Mi sad sebi za to moramo reći, znači, ja se svađam sa svojim ocem zato što je on kriv za to sve, ja nisam ništa krivo napravio. Ali zbog te svađe moj život na neki način ispašta. Ja sad moram reći da sam ja budala. A reći to iskreno, mi moramo vidjeti gdje sam tu budala, zašto sam budala. I ima jedan jako ljubi trik, kaže se ovako, kada duša odluči biti ponizna i prestati slaviti svoj materijalni život, kako sam ja super, kako sam ja super, ja zaslužujem sve dobro, onda Bog ima milost. Ima milost, daj milost. Onda nam on ekstra pomogne. Za onoga koji je ponizan, ne ponižen, poniziti nekoga znači ismijavati ga, zgaziti ga. Biti ponizan, aha, svjetlo, može. Tak. Vede kaže da zapravo biti ponizan znači vidjeti stvari u pravom svjetlu. Koliko smo mi manji od planete, od zvijezde Sunca? Od Sunca koliko smo manji? Samo planeta Zemlja. Milione i milione puta. A koliki smo mi na ovoj planeti Zemlji? Ono, uopće se ne vidimo. I to je samo Sunčev sustav. A koliko tek cijela galaksija ima? Znači, koliki smo mi? Koliko je vrijedan naš život? Idemo samo uzeti koliko imamo, oko 7 milijardi ljudi na planeti, jel? Možda i više.
7 milijardi, idemo demokratskim procesom. Idemo odrediti koliko je moj život vrijedan. I ja ću prvi dignuti ruku, moj život je najvrijedniji u cijelom univerzumu. To je za mene. Sad kad glasujemo za mene, sad glasujem ja i onda cijeli svijet. Za koga je još moj život najvažniji na svijetu? Ko bi digao ruku? Niko. Svakom je svoj život. Koliko je onda moj život demokratski, gledajući? Koliko je moj život vrijedan? 1:7 milijardi. To je realnost. Ok, to je realnost. Ali mi još uvijek idemo kroz ovaj život misleći moj život je jako važan. Zaboravljajući da je to samo za mene. I ako sam toga svjestan, to ne znači da moj život više nije meni važan. Meni je važan, ali nije nikom drugom. To je istina. I kad primijetimo da drugi ljudi ne obraćaju pažnju na mene, da mi ne daju ljubav, poštovanje, pravdu, da misle samo na sebe. Hello, probudi se čovječe. To ti radiš isto tako cijelo vrijeme. I stoga, kad nas neka druga osoba uvrijedi svojim ponašanjem, mi smo budala u tom momentu, zato ispaštamo. Budala jer smo zaboravili našu pravu poziciju. Zaboravili smo ono što je stvarno istina. Mi jednostavno dignemo, to je ego, podigne našu vrijednost kao što vrući zrak podigne balon. Vrući zrak, ništa više, to je sve. Koji se vrlo brzo ohladi. Koja je vrijednost toplog zraka? Ne jako vrijedna, ali tako svako od nas ga ispuhuje iz evo toplog zraka, ali to nikome nije jako vrijedno. Tako, naš ego, naša egzistencija u materijalnom svijetu. Mi smo svi kao oni napuhani baloni. Idemo u naokolo, vrlo napuhan. Mislimo, naš život je jako, jako važan. I stoga kad me neko uvrijedi, jel ti vidiš šta je on meni napravio? Ovo sad mora ići na kosmički sud. To će polubogovi određivati o tvojoj sudbini šta si mi napravio, ne? Idemo negdje na put, šta ja znam tamo. Idemo, recimo, na sjeverni, idemo u Dansku na put. I negdje u sred Njemačke vidimo kamion se sudario sa nekim autom i mi samo prođemo 140 na sat. Koliko dugo i koliko intenzivno je nama važna njihova patnja sada. I muka i sve što ih čeka. Skoro pa nula. Ono prolazno, au, jadni ljudi, ali meni je bolje, idemo dalje. A koliko je njima u tom momentu? Sjetimo se katastrofa u našem životu. Kako cijeli svijet prestane postojati, samo je to najvažnije. I tako svako od nas razmišlja. Nalazimo se u gomile ljudi i drugih živih bića koji samo tako razmišljaju. Mislite da kameleon, znate ono kameleon sa onim očima, da on razmišlja, joj, jadne muhe, sad ću ih ja isprepadati. Jednu cijelu obitelj ću sad uništiti. Kako će sad ta obitelj koju ja budem osakatio? Joj, sigurno će imati problema. Ne, on ne razmišlja na taj način. Bogomoljka dok jede svoju žrtvu, svog muža, dok mu jede glavu, ona ne razmišlja, joj, društvo će me osuditi, bit ću odbačena, svi će misliti da sam neka vještica, pita Boga šta. Nezainteresirani za osjećaje, za život, za budućnost drugih ljudi. To je ono što je istina. Zašto patim? Zato što sam zaboravio da postoje drugi ljudi. To je to. E, imam osjećaj da samo postojim ja. I inače, u umu budalaste osobe, drugi ljudi su samo objekti. To je moja prijateljica, s njom idem na planinarenje, ovo je moja tetka, ona mi daje za kino, ovo je moja, ne znam, baka, ona mi čuva dijete, ovo je moja neprijatelj, susjeda, njoj ću jednog dana u glavu nešto baciti. A svako služi nešto u mom životu. Ovaj mi je ovo, ovaj nije ovo, ovo je moj prijatelj. Ovo je moja publika, vi tamo nađite svoju. Sve je nešto moje. Ja sam vlasnik u ovom svijetu i tu imam stvari koje su moje ili koje još nisu moje. Ova tu, jednog dana kad se ja obogatim, ja ću sigurno kupiti ovaj cijeli centar. Za sad nije moj, ali bih volio da je moje. Znači, moj grad, moja država, moja nacionalnost, moje znanje, moja škola, sve je u ovom svijetu moje. A šta je u ovom svijetu naše?
Kaže se, vlasništvo je ono što možemo zadržati za sebe. Što je uvijek naše, niko nam ne može otuđiti. Da li tijelo možemo zadržati? Evo, nek se neko javi ovdje, ja ću mu postati osobni sluga ako zadrži svoju mladost do 60. godine. Do 40. mladost. Mladost nestaje svaki dan, tako? Ona mladost koju imamo danas, sutra je više nema. I ne vraća se nikad nazad na to. Mi ništa ne možemo zadržati. Ne možemo sjećanja zadržati. Neka, imamo neka sjećanja za koje bi dali lijevu ruku. Samo da ih zadržimo. Ali u jednom momentu one mogu nestati. I mi to nećemo ni primijetiti. I to neće biti našom voljom. Svoja sjećanja ne možemo zadržati. Mi nismo vlasnici ni svojih emotivnih stanja. Kad nam je lijepo, mi ne možemo to stanje zadržati. Kad nam je ružno, ne možemo to stanje maknuti. Stoga čega smo mi vlasnici? Šta je stvarno moje u ovom svijetu? Ajmo, realno, pozitivno. Realno znači pozitivno, pozitivno znači realno. Šta je moje u ovom svijetu? Ništa, pravo da umrem. Jel' tako? Imamo dozvolu da nas se izbaci iz tijela. I onda dozvolu da opet uđemo u drugo tijelo. Jel? Tako je objašnjena reinkarnacija. I dok god mi mislimo o ovom svijetu, ovo sam ja i sve oko mene je moje, mislim sve što meni pripada je moje, mi se nalazimo u iluziji. I dok god mislimo, ja sam ovo tijelo uopće, mi se nalazimo u iluziji i ništa nema od tehnike. Ništa nećemo imati nikakve prave dobrobiti od joge, od duhovnih procesa, nećemo imati posebne dobrobiti od toga što smo vegetarijanac. Ako se odlučimo na to, ni od toga što smo prestali pušiti, ni piti, nećemo imati velike koriste od toga. Najveću korist imamo kada mi uzmemo ozbiljno, ozbiljno u naš život, kao da idemo, kao kad smo učili zube protiv. To je nešto što moramo ozbiljno svaki dan. Ozbiljnu praksu odvajanja identiteta. Znate ono, jel možete to raditi? Što to znači? To je odlična vježba, zato to u školi radimo. Jel? Zbog toga što na taj način odvajamo dvije polutke mozga. Desno i lijevo. Lijeva radi jednu stvar, desno radi drugu stvar. Kompletno da možemo napraviti odvojeno. Da možemo funkcionirati na obje strane, da ova ide u ovom smjeru, ova ide u ovom smjeru i da možemo to raditi na taj način. Bez da razmišljamo o tome. Ako to ne znamo u životu napraviti, mi ćemo ili biti cijelo vrijeme pod materialističkim identitetom, ja sam ono tijelo i sve što ide uz to, ili ćemo odlutati u neki fanatizam, ja ne pripadam ovdje, ja nisam ovo ništa i onda biti kompletno otkačan. Ono što bi bilo u redu je imati taj 50-50 balans. Najmanje 50-50 balans. To znači da smo pola svjesnog dana, to je otprilike 16 sati, znači 8 sati, da razmišljamo kao duša, a 8 sati da razmišljamo kao materijalno tijelo. Kad bi to uspjeli postići, a ostalo spavamo, jel? Kad bi to uspjeli postići, mi bi već bili na konju. Na bijelom konju. Znači, danas bi vam htio, samo htio dati tu da isprobate ovo u svom životu. Govoriti sebi, ja sam budala, dok god to više ne boli. Dok god nam to više ne smeta. One stvari, ako kažem budala, možemo reći sebi one stvari koje nas inače jako smetaju. Naprimjer, ja ne vrijedim ništa. Mene nitko ne treba. Ja sam nepotreban. Ja sam višak. Bilo bi bolje kad mene ne bi bilo. Zašto to govorimo? Zato što najvjerovatnije mi to mislimo stvarno, duboko unutra. I ako to mi izbacimo na van, mi onda valjamo na van. Kao kad znamo da smo pojeli nešto otrovno. Što trebamo napraviti? Prst u grlo. Je li to ugodno? Nije. Užasno. Još kad se sjetimo, joj. Naprezanje, povraćanje, to nije ugodno. I dogod nam smeta to čuti od sebe. Ja ne vrijedim dovoljno. Zapravo nikoga nije briga za mene. Niko ni ne primjećuje
da ja postojim u smislu, niko ne primjećuje moj svijet. Niko mene ne treba. Ja nisam jako koristan. Ja imam loš karakter. Ja sam loša osoba. Ja imam loš karakter. Jer ako mi to ponavljamo sebi svaki dan, mi više nećemo moći to tolerirati. Mi ćemo morati ići nešto promijeniti. Ako kažemo sebi, ja imam loš karakter ili ja sam licemjerna osoba, ništa ne osjetimo unutra. Ali ma baš ništa. Ne možemo to nikako povezati sa sobom. Onda je moguće da govorimo o stvari koje smo nadišli. Na taj način se čisti podsvijest. Ljudi, podsvijest se ne čisti na taj način da je sve ugodno i lijepo. Kako se stan čisti? Da je sve ugodno i lijepo unutra? Kad se usisavač upali, kad se tepih ovaj digne, kad se fotelje gurnu sa strane, kad se stol izvodi vani. Obično djeca koja gledaju televiziju, to nemoj sad čistiti, joj mama, ne gledamo televiziju. A? Sve se uzbudi, sve se uzburka. I ne može se normalno živjeti tu. Stoga mi bi trebali da više ne možemo normalno živjeti. Normalno. Ležat na kauču i gledati program koji nam naš život daje. Jer ako se mi ne znamo oduprijeti našem programu, našoj karmi, ono sudbini naše, ako se mi tome ne znamo oduprijeti, to jednostavno ide play. Ima nekih pitanja tamo dolje, vidim diskusija se vodi u isto vrijeme. Vi to i ne primjećujete već. Ako imate kakvih pitanja, radije postavite, dignite ovako ruku da ne bi u isto vrijeme svi pričali. Znači, to je ta glavna poanta. Najlakše je reći sebi, pa ja sam super, ja sam divan, ja sam krasan. Kad bi to riješilo stvari, pa mislim, zašto bi ja odnostavio i govorio o ovim neugodnim temama? Radije bi da se vi svi ovdje se smijete i da vam je divno i krasno i da učini, jer ja to mogu. Ja vas mogu učiniti da se osjećate kao anđeli. Da izražete, o, kako je bio divan, koje divne stvari pričao o duši, o Bogu, sve divno i krasno. Ne? I život i dalje isti. Život i dalje isti. Šta sam onda napravio? Prevario sam vas. Ja bih vas varao kad bih vam govorio da je sve tako divno i krasno, da se to samo tako može napraviti. A nikad nisam i nikad i neću. Znači, samo ozdravljenje je duhovna tehnika. Ako će funkcionirati, ona mora biti produhovljena. Moramo je raditi u ulozi duše. Znajući da rukujemo sa tijelom i sa umom, ali raditi je kao duša. Znači, kad ja sebi kažem, ja sam budala, ja sam idiot, ja to ne govorim sebi, ja to govorim o ovom tijelu. Ali ja trenutno sada vjerujem da sam tijelo, stoga, znači, govorim sebi. Ako vjerujem da sam tijelo, idem govoriti o tijelu. Moje tijelo je budalasto, požudno, pohlepno, licemjerno, zaboravno, sebično, egocentrično. Evo, probajte to. Probajte za sebe reći, ja sam običan egocentrik. Ja sam običan egocentrik. Znači, sebi, onako, u svoj, probajte to zamisliti u riječi. Reći, dođite danas u obitelj doma, svoju, i kažete, imam vam reći nešto novo. Nešto što sam otkrio danas. Ja sam jako veliki egocentrik. Pa ćemo vidjeti koliko se ljudi neće složiti s vama. Odnosno, koliko će se ljudi složiti s vama. Svi će ono, a jeli, danas si to tek otkrio. Bome, izgleda da postaješ pametniji. Reći, kad nas neko pita, kako to još nikako posao naći? A mi trebamo reći, to je zato što sam sebičan i samo koncentriran na sebe i Bog mi ne daje da onda imam lijepe stvari u životu, jer sam takav, to moram prvo promijeniti. I to nećemo samo reći, ja sam takav i onda upast u depresiju, nego reći, da, ja sam ti veliki egocentrik i zato dobivam po leđima, po glavi, ali eto, sad idem to promijeniti, a inače sve super. Osoba koja se ne žali na svoju patnju koja je prirodno dođe u životu, se naziva mudrom osobom, jer takva osoba ili je mudra, ili je ludo skroz. Da kaže se u Vede, kaže da postoje dvije vrste sretnih ljudi u materijalnom svijetu. Jedni su samospoznati mudraci, drugi su luđaci. A mi svi između patimo. To dvoje su sretni. Samospoznata osoba je samospoznata, luđak zato što je luđak. A mi svi između, kaže se, mi patimo. Mi cijelo vrijeme patimo.
E sad, kako to patimo? Pa niko ovdje sad ne vrišti. Pa ne govorimo o patnji da nas neko uključi na strojo i da nam reže kožu. Mislim o tome, patnja je sve ono što je okarakterizirano kao nedostatak sreće, ekstaze, zadovoljstva, oduševljenja, entuzijazma i budnosti. Sve što nije to je patnja, manja ili veća. Stoga, po tome gledajući, sva živa bića u materijalnom svijetu pati. Mi svi patimo. Zašto patimo? Zato što smo pogrešno identificirani, kao što će vozač automobila patiti ako misli da je auto, dođe na benzinsku pumpu i napije se gorivo. Onda kad je on žedan. Mislim, ja sam BMW, meni treba posebno gorivo. I onda se napije i strada. I misli, zašto patim? Zato što si budala. Aha, zato što sam popio gorivo. Ne, ne, prije toga. Zato što si pomislio da si auto. Jer danas ću ti reći, nemoj pit gorivo, ali ćeš ti sutra popiti ono motorno ulje. A? Zaprek sutra će u nos ubosti ono za provjerat koliko ulja ima, pa će s tim izmjeriti koliko ulja ima. Tako, to je poanta. Kad je kriva identifikacija, mi ćemo stalno raditi greške. Greške u koracima, stalno. Za osobu koja nije na duhovnom putu, sve što ta osoba radi su greške. Manje ili više, ali uvijek greške, uvijek krivi smjer. Dosta radikalan pogled, ali vede imaju te određene standarde. Ako ćemo po najvišim standardima gledati, svaka osoba u materijalnom svijetu pati zbog neznanja i krive identifikacije i budalasta je po svojoj prirodi. Kao muha bez glave. Ne možemo reći za muhu bez glave da je budalasta. Ona je bez glave, nije to lijepa pozicija. Ali kako nama izgleda? Ajde, blesale muhe. Ja, ali ona nema glavu. Ona ne može znati kuda ide. Normalno da će tako djelovati. Tako normalno je da patim. Normalno je da stradam. Ako još uvijek nisam svjestan prave istine o tome ko sam stvarno ja. Dok god ja vjerujem u laž, dobro je da dobijem po sebi. I to nije nešto što ćemo mi sad dobiti još više, ako tako kažem. Bog nam daje točno onoliko koliko nam treba. Neće, ako mi sad dođemo, ja sam to baš puta demonstrirao, pa evo mogu i sad, pa ako uspije, ko znam. Evo, ja se slažem, dragi Bože, da ja sad napustim tijelo. Uništi moje tijelo na bilo koji način. Ništa. Koliko god ja to tražio i složio se s tim, ja ću umrijeti i biti uništen i biti povrijeđen ili kažen na bilo koji način, tek onda kad to zaslužim. I na način na koji to zaslužim. Naš bijeg od toga, joj Bože, samo mi ne daj, nemoj mi samo dati patnju, to neće spriječiti. To neće spriječiti da to dobijemo. Mi bi trebali reći što god da mi ti doneseš, ja to prihvaćam kao dobro za mene. Ali to može reći jedina osoba koja se slaže s ovim istinama i koja je na putu promjene. Znači, da već prakticiramo ovu tehniku. Inače, to nije normalno zagovoriti. Bilo koji materijalista bi rekao, što ja znam, današnji znanstvenici, psiholozi i tako dalje bi rekli, kako je to izgradnje samopouzdanja ako ćeš o sebi govoriti na tako neugodan način, jel? A mi ne želimo izgraditi lažno samopouzdanje, mi ne želimo napuhivati balon. I onda izgradimo samopouzdanje, jel? Dobijemo dobar posao. Na poslu se uspijemo probiti sa našim diplomatskim sposobnostima. Dobijemo neku poziciju menadžersku, imamo dobru plaću, imamo super auto, imamo stan, imamo kuću. I sve je super, super. U jednom momentu firma propadne i sve se raspuhne. I mi moramo, dok radimo u takvoj firmi, mi moramo sebe uvjeravati, a neće valjda. A valjda će sve biti ok. Valjda će sve biti u redu. Nadam se da će sve, a valjda će sve biti ok. Idemo pa šta bude, jel? A ego napuhnut do neba, ja sam uspješna osoba, ovo će sad ovako ići i dalje. Inače, nikad ne bi mogli sebe pohvaliti s nečim, a ja ovo, ja ono, ja sam uspješan, ni pred sobom, ni pred drugima. Kad znamo da to nestane u momentu sljedećem, da to nema pravu vrijednost. Koliko moj materijalni život ima vrijednost? 1:7 milijardi, samo među ljudima na planeti Zemlji. Da ne računam ostala živa bića, bi to bilo neizbrojivo. Koliko je onda, ako je moj cijeli život nije toliko vrijedan kao što ja mislim da je vrijedan, koliko je onda moja patnja koju trenutno osjećam? Je li ona stvarno tolika patnja ili možda to stvarno nije tolika patnja?
Ali ja je doživljavam kao veliku patnju. Ja vidimo kako malo dijete. Ja? Ja. Mala stvar mu se dogodi, malo dijete pati kao da je kraj svijeta. To nije realno. To je njegov pogrešan pogled na situaciju. Padnemo igraška na pod, dijete pa, majka odlazi u trgovinu na 5 minuta, dijete plače kao da više nikad neće majku vidjeti. Dijete ispašta zbog svog neznanja. I šta onda trebamo uzeti dijete i reći, sad će mama doći, sad će mama doći, evo mama stiže, evo mama stiže, evo mama stiže, dok se mama ne pojavi na vratima. Tako da se dijete navikne na taj glas. Evo mama stiže, evo mama stiže. Da čuje da je to i jučer čuo, pa je mama stigla. To i prekjučer čuo, pa je mama stigla. Pa se nadamo u jednom momentu da će dijete na to reagirati. Je li bake i ovi koji odgaja? Evo sad će mama, evo sad će tata, evo sad će mama, sad će tata. Evo stiže, samo što nisu. Jer ako ne govorimo ništa djetetu, dijete će pomisliti nikad više majke neće biti i na taj način će plakati. Mi ne želimo da dijete ima takvu percepciju. A ko može spriječiti takvu percepciju kod djeteta? Ko može spriječiti da dijete pogrešno gleda na svijet? Stoga, ko može spriječiti da mi pogrešno gledamo na svijet? Dok nemamo pravo znanje i usvojenu praksu i pravo vodstvo i sve ono što treba. U bilo kojoj ozbiljnoj aktivnosti. Treba biti cijela vojska organizirana. Tako. Ko vojska? Disciplina, red, znanje, sve je sistematski obrađeno. Ne možemo samo uzeti knjigu iz kirurgije i proučiti knjigu, pogledati 2 videa i reći, aha, treba ti transplant srca. Ja sam gledao dosta o tome. Daj. Čekaj malo, čekaj, kako ti. Pročitao sam knjigu, to ti ja već godinama proučavam. A ko ti je bio doktor, mentor i tamo? Kakav doktor, mentor? To sam ja sve sam. Hvala lijepo. Radije ću umrijeti od infarkta nego da me ti kasapiš tamo. A za duhovni život, šta je važnije? Transplant srca ili spasenje duše? Još ćemo o tome razmisliti, jel? To ostavljam da razmislimo o tome. Što bi radije žrtvovao? Bubreg jedan? I jedno plućno krilo ili moj duhovni napredak. Ili jedno ili drugo. Da li mi uopće znamo što je duhovni napredak? Da li mi možemo zamisliti šta je to kad si duhovno napredan? I zašto bi žrtvovali i nokat ako ne znamo što je duhovni napredak? Ja? I stoga koliko ćemo se mi stvarno potruditi za duhovni napredak ako ga ne vrednujemo još? Ako vrednujemo ovaj materijalni život kao i sve što god postoji? Lijepo si ti to Kristijane sve ispričao, super si ti to sve rekao, ali ipak, tako će nekad ljudi reći, ali ipak, treba nam ovo materijalno, treba nam posao, trebaju nam ti vraži novci, trebaju nam te proklete banke. Ali ipak, znači, sve ovo što se kaže možemo tu rijeku samo iskrcati, jer ali ipak, ova moja realnost u glavi je ipak bolja. Ipak treba ovo, ipak treba ono. I na taj način, dok smo mi u iluziji, mi nismo iskreni prema sebi. Kad nismo iskreni prema sebi, mi ne možemo biti pozitivni u stvarnom smislu te riječi. A kad nismo pozitivni, mi smo automatski negativni. Čak i kad razmišljamo na ugodan način, mi smo zapravo negativni prema sebi. I zato će dosta duboko potisnutih trauma ostati u dubokoj podsvijesti. Ok, znači, prva afirmacija je, možemo reći, ja sam u iluziji. Ja mislim da sam tijelo, ali nisam. Čak i kad to kažemo, mi moramo uzeti u obzir, iako ovo kažem, ja znam da još uvijek mislim da sam tijelo. Ali sad to osvješćujem. To je poanta kod tapkanja. Mi idemo osvijestiti te stvari. To znači da smo svjesni toga svaki dan. Kao što ćemo sad kad počne jesen i zima biti stalno nositi dugu odjeću. Jer smo svjesni da je hladno. I ne moramo se posjećati svaki, iako mi to je radno. Što je vani hladno, hladno. Čak se posjećamo. Usred zime, prvi mjesec izađemo. Što je hladno, a što si očekivao? Da ćemo se odjednom znojiti. Ali se svejedno podsjetimo. Čak za te stvari mi se podsjećamo. Ovo bi se trebali posjećati svaki dan. I najidealnije je kada imamo tako društvo. Zato se družimo sa ljudima s kojima podsjećamo se na naša vjerovanja koje imamo.
E, a, poljeti onda. Ojme, opet je vruće. E, opet je vruće. Joj, što se znojim. Da, ja se isto znojim. Je, da, da je vruće. Je, vruće. Nikad ovo ljeto prestat. Nikad. A. A s takvim ljudima ćemo... Sigurno neće biti ugodno. Recimo, nekim ljudima je poljeti vruće, nekim nije, nekima je ugodno. Recimo, meni je ugodno, ja obožavam vrućinu. I sad zamislite da se družim svaki dan sa osobom, koja recimo, nemam ženu, ali recimo nemam ženu, i da ona kaže, joj, što mi je vruće, a ja kažem, nije uopće vruće. Je vruće, ne, uopće nije vruće. Ne? Kontradiktornost. Ne, mi tražimo nekoga ko će se složiti s nama. Je li tebi isto vruće? Jesi ti gladan isto? Je. Ja sam isto. Je. I vruće ti isto. Je. Super, mi se trebali oženiti. Da. Tražimo ljude koji gledaju na ovaj svijet na isti način kao i mi, da bi mogli na taj način, mi zapravo ne želimo mijenjati svoju percepciju, mi je uvijek želimo produbiti. Jer smo toliko uvjereni da smo u pravu. A zašto mi to tražimo? Niko od nas ne ide u naokolo tražiti ko će mu kontradikciju dati. Reći, ajde molim te, idemo pričati 10 minuta, ti otkri gdje sam u krivu i što gledam na totalno drugačije. Ajde, pobij mi moje argumente, sruši mi moja uvjerenja. A? To bi trebali agenciju. Agencija rušenja uvjerenja. Ako želite da vam se uvjerenja sruše, dođite kod nas. A? 50 eura po satu. Mi ćemo vam srušiti sva vaše uvjerenja. Mislim, ko to želi? Ljudi žele da im se naša uvjerenja da se podrže, da se zaštite, da se ojačaju, da ima više ljudi. Zašto? Zato što moramo misliti o sebi, ja sam dobra osoba. Svako o sebi misli, ja sam zapravo dobra osoba. Ok, napravio sam greške, napravio sam gluposti, povrijedio sam ljude, to svi znamo. Samo psihopata misle da sve što su napravili je božanski potez. Svi mi znamo da smo napravili gadne stvari. Ali to, mi nećemo za sebe reći ja sam loša osoba. Jer ako sam ja loša osoba, da li ja onda zaslužujem živjeti? Ljudi koji odluče na suicid, oni počnu misliti o sebi, ja sam loša osoba, ja ne zaslužujem da živim. Ne mogu dobiti sreću, ne mogu dobiti priliku, ne mogu dobiti ništa što mi treba za sreću. I stoga, pošto ne mogu biti sretan, ja sam Bogu manje važan. Ja sam u ovom svemiru, u ovom svijetu, ja sam manje važan. Jako je važno koja duboka uvjerenja imamo. Njih nećemo dobiti na površinu ako pušemo balon svoj. Sve je u redu, idem pravim smjerom. Što ako počnemo sumnjati u to? Što ako je moj život promašen? Što ako stvarno ovo što ja radim, najviše vremena u što provodim tijekom dana je zapravo beskorisno? Što ako su stvari koje ja smatram da su divne i krasne i koje ja želim dostići, da su zapravo bezvrijedne? Neki ljudi bi htjeli postati, neku karijeru imati u životu. Zašto? Zato što su uvjereni da će im to donijeti sreću i da je to dobro. Da je to dobro za njih, dobro za svakoga, da je to sveopće dobro. Šta god da je to, ja hoću biti fotograf, ja hoću biti novinar, ja hoću imati svoj stan, ja hoću imati svoju vikendicu, ja hoću imati muža, ja hoću imati ženu. Svako ima određenu karijeru u životu, svome, što bi, stvari koje bi htjeli postići u životu. I dobiti, i iskustva imati, i uživati, ja, u raznim stvarima. Mi mislimo zato što je to dobro. Ja sam dobra osoba i zato to zaslužujem. Kad bi ja mislio za sebe da nisam baš toliko dobar, ne bi onda tražio te stvari, ne bi imao takve želje. Tako, ima li netko od vas ovdje da ima još uvijek intenzivnu želju na kojoj radi da postanete mis svijeta ili mister svijeta? Ima li netko ovdje? Slobodno se javite, nećemo vam se smijati. Nećemo vam se izurgivati. Da? Možda bilo zgodno, ali niko to kao cilj. Jo? Zašto? Zato što se ne smatramo kvalificiranim. To je ono što je činjenica. Ne smatramo se da je to realni cilj za nas i stoga neću to imati kao glavnu želju. Tako, koje su naše želje onda? Ono za što mi vjerujemo da smo kvalificirani, da bi nas učinilo sretnima, da je to dobra ideja, da je to dobra kombinacija, da ja budem to, da se s tim bavim, da dobijem ta iskustva, to bi meni dobro došlo. Kao što kažemo, sad mi dobro došao jedan sladoled, sad mi dobro došlo jedno pivo, sad mi dobro došlo jedan
sendvič. Tako mi mislimo da znamo šta je dobro za nas. I to nas čini vrhunskim budalama. Ja mislim da znam što je dobro za mene. Kao da mogu predvidjeti budućnost. Ili kao da se mogu sjećati svega iz prošlosti. Pa onda mogu znati što je dobro za mene. A mi smo zapravo zadnja osoba koja bi trebala odlučivati o tome što je dobro za mene. Šta će mene učiniti sretnim. E sad pazite to. Znači, ja sam to je sljedeća istina. Ja sam nesposoban odlučiti što je dobro za mene. Ko će to priznati u društvu? Ko će reći, ja imam duple standarde, ja sam često licemjeran. Želim da se drugi ponašaju prema meni na način na koji ja nisam spreman se ponašati. Želim da svijet bude takav kakav ja nisam spreman biti. Ja sam ti dosta znam biti licemjeran. Kako ćemo se predstaviti ljudima? Dobar dan, dobar dan, ja sam često neiskren, čisto da znate, nekad lažem iz navike. Ja ne znam što je dobro za mene, stoga ne znam da li vam se isplati sa mnom družiti. Ja sam često budalast. I uglavnom ispaštam, a da toga nisam ni svjestan. Dobrodošli u moje društvo. Ljudi bi rekli, ova je dvojka, ne valja. Ja? I mi bi se morali suočiti sa tom realnošću. Ko želi to dobiti? Ja sad malo karikiram, ne kažem da idemo vani i to govorimo. Ali čisto, da napravimo eksperiment i da u jednom društvu, kad se svi hvale, o, ja sam ovo ljeto išao na jedriličarenje, ja sam išao na padobranstvo, ja sam išao u Francusku, mi smo otišli u Španjolsku, mi smo bili dolje u Dubrovniku. A mi da kažemo za sebe, ja sam neinteligentno proveo svoje ljeto i ne znam zapravo šta je dobro za mene, ne snalazim se u ovom svijetu i nemam pojma ni ko sam. Kad bi rekli drugima, porodi se samo. Ne samo da sam budala, nego i ne znam ko sam. Stavili bi nas u ludnicu. Kada bi rekli na glas ono što je istina, završili bi u ludnici. Stoga materijalni svijet ovisi o iluziji. Ovisi o tome da se stalno pedalira jedna ta ista iluzija. Mi smo super, ovaj svijet je za nas, ovaj je napravljen za naše uživanje. Idemo sad, ko prije stigne, uživat što više. I da bi mogli taj plan nastavljati dalje, mi mora kao vojnici u ratu, mora se propaganda širiti. To je dobar cilj. Postići ćemo jednog dana cilj, kao što je Hitler natjerao. Koliko? Preko 20 miliona je Njemaca da izginu u tom ratu. Koja budala, ne? A oni su povjerovali. Oni su još veće budale. On je još inteligentan. Nego taj koji, svi ti ljudi koji su povjerovali. Dobro, mnogi nisu vjerovali. Ja, mi zapravo nismo kontrolori svog života. Mi nismo kontrolori svog života. Da. To je ono što je istina. Jer da jesmo, odavno bi ga iskontrolirali onako kako mi želimo. Odavno bi bilo po mojemu. I kad bi imali kontrolu, malo razmislim, kada bi svako od nas imao potpunu kontrolu nad svojim životom, u smislu da sve što god ja odlučim da bude, da bude. Ja, ali da je tako i njoj isto. I sad vidjeli smo u salonu crvenog Ferrarija, i ona i ja. I ja ga hoću za sebe, ali ne za nju. A ona ga hoću za sebe, ali ne za mene. Šta sad? Kome će se ispuniti želja? Ili sam ja Bog, ili niko nije Bog. Ili smo svi ništa, jel? Nemamo kontrolu nad svojim životom. Ne može to biti da ja imam kontrolu nad svojim životom, ali drugi ljudi nemaju. Kako sam ja to posebno odabran? Mi nemamo kontrolu nad svojim životom. Mi imamo samo kontrolu nad jednom stvari. Neko zna što je to? Potpuno kontrolu. Ako želimo. Možemo je razviti. Nemamo je ni sada. Sada je ni nemamo, ali je možemo razviti. Kontrola nad svojim fokusom. Na što se fokusiram? Nad umom ne možemo imati stvarnu kontrolu. Misli idu po karmi, isto tako. Kao što recimo sutra ću se razboliti ili povrijediti, ili ću dobiti nešto novaca ili tako dalje, ako mi je tako karma. Takve su i misli. Kako se osjećam, o čemu razmišljam, koliko puta nam dođu misli u glavu, a da ih mi nismo htjeli. Ne želim na ovaj način razmišljati, ne želim o ovome razmišljati, a ipak su tu. Kakvi smo mi onda to kontrolori?
Da bi bili kontrolori, ovo je sad isto jako važan dio znanja da znamo. U materijalnom svijetu mi svi mislimo da je svrha našeg postojanja ovdje da mi uživamo, tako? Ovaj svijet je napravljen za naše uživanje. I dok smo ovdje živi, trebamo uživati što više, jer kad nas nema, više nas nema. I to je smisao ovog postojanja. I sada, da bi uživali, svako živo biće pokušava uživati. I od te bogomojke koja jede glavu svog muža, do onog crva koji gmiže u izmetu negdje, virusa koji pokušava ući. To su sve živa bića, veliki kit, delfini, ptice, ljudi, svi, demoni čak, polubogovi. Sva živa bića unutar materijalnog svijeta, znači sve duše koje imaju tijelo neko, žele uživati. U čemu uživaju? U onome što misle da jesu. Ako mislim da sam duša, uživat ću u duhovnim stvarima. Ako mislim da sam tijelo, uživat ću u tjelesnim stvarima. Da bi mi mogli uživati, dvije komponente moraju biti ispunjene. Da bi uživanje bilo kao posljedica. Inače nema uživanja. I sad ću vam dati primjer. Znači, Vede kaže, da bi bili uživatelji, da bi uživali u ovom svijetu, moramo biti vlasnik i kontrolor. Da bi mogli uživati. Naprimjer, ja sam vlasnik mog auta, imam vlasnički list i zakon me štiti. Zašto mi on treba? Zašto baš mi treba vlasnički list? Pa da osiguram da mi niko ne uzme auto. Da imam kontrolu na tim gdje je moj auto. Iz toga ja skroz ležerno izađem vani, očeta se da auto, klik, upalim i uživam vino u svom auto na taj način. Uživam tu mobilnost, uživam dostupnost svog auta. I kvalitetu koja se stanje u kojoj se nalazi, imam kontrolu na tim. Ako ja sam ulazim u auto i niko drugi ne koristi moje auto, onda ako se nešto potrgalo u autu, ja znam da sam to ja napravio. Imam kontrolu nad tim. Ako nemam vlasnički list, ja ću se sad tu pojaviti, ostaviti auto, kad trebam ići, nemam prilaz. Nekoga je drugi uzeo, nije moj auto. Znači, da bi imao kontrolu, moram biti vlasnik. Znači, prvo vlasnik ima kontrolu, kontrola osigurava uživanje. Kako bi to bilo da želimo pojesti sladoled, a nemamo kontrolu nad rukom svojom? I to bi bilo to, ne bi mogli uživati. Ne mogli hodati ulicom, kad ne bi imali kontrolu nad svojim tijelom. Znači, da bi uživali, moramo imati kontrolu. Bilo koje uživanje. Probajte uživati u glazbi. Vi koji ne znate svirati instrument. Uzmite instrument, kod kuće sad neki, kod prijatelja, i probajte uživati u njemu. I probajte dati uživanje drugima isto uz to. Pa ćete vidjeti što će biti. Kakofonija patnje. Tako, kad nemamo kontrolu, onda nemamo uživanje. A da bi imali kontrolu, moramo biti vlasnici toga. A čega smo mi vlasnici u ovom svijetu? Ničeg. Samo svog fokusa. To je to. Na koji način, o čemu smo i na koji način odlučili razmišljati. A to se vježba godinama. Godinama. Stil razmišljanja. Godinama se vježba. Svaki dan. Uporno. Kroz trnje i cvijeće. Je lako to ide kad smo djeca. Kasnije je puno teže naučiti da kaže, vuk dlaku mijenja, ali čud nikada. To znači da mi možemo se tjelesno i na vani promijeniti, glumiti nešto i malo bolje izgledati, zube srediti, frizuru i to, malo kulturnije pričati. Ali naš pravi karakter koji dođe do izražaja kad smo u krizi, kad je frka, to, kaže, to se jednostavno nikad ne mijenja. To se nikad neće samo od sebe promijeniti. Mi ostajemo ista osoba od djetinjstva, od 10. do 11. godine pa dalje, cijeli život. Način na koji reagiramo na ovaj svijet, posebno na krizne situacije, to se nikad neće promijeniti, osim ovako, na silu. Na silu. Forcom, forsirati moramo naš loš karakter, materialistički karakter, iluzorni, budalasti karakter, iz sebe. I zamijeniti ga sa nečim novim. I kroz ovakva predavanja mi možemo naučiti, skupiti dovoljno znanja, tehniku sabrati u jednu praksu koju mi možemo slijediti i onda to raditi svaki dan. Svaki dan koji provedemo bez prakse, mi zapravo prakticiramo ono staro. Um što više ima određene prakse, to više naviku stječe. Stoga, ako danas odlučimo prakticirati, ali preskočimo, na neki način se ne dogodi,
Mi smo zapravo prakticirali ono staro. Sutra isto tako, a idući ću tjedan. Ok, da li si svjestan da će sad tjedan dana zapravo ići dalje sa tim starim putem i da će biti teže, imat ćeš više, trebat će ti više vremena da se vratiš nazad? Tako da, ako sada u životu ne patimo jako puno, to je obično u mladosti, i nećemo biti toliko inspirirani da takve drastične korake u životu napravimo, da se toliko promijenimo. I to je u redu, a mladost, ludost, jel? Imamo osjećaj, ova će sreća i zanos trajati dugo vremena, ali neće. I vede kažu, ne nagovaraju mlade ljude previše, nego im samo kažu, uživajte dok se ne zabijete glavom od zidu. Ali nećete proći drugčije nego svi ostali. I stoga je vrlo rijetka ona osoba koja ima mladost, ima vrijeme, ima vitalnost i sve to skupa i odluči se za duhovni život. Vrlo, vrlo rijetki su ti. Obično, mladost znači velika iluzija, velika budalaština u glavi, kompletna iluzija. Mladi ljudi mogu biti inteligentni, ali su neiskusni. I stoga ta inteligencija ne vrijedi jako puno. A stariji ljudi, problem je što su već navike duboke. Starija osoba bi se promijenila odmah. Joj, toliko patnje već, daj mi, što da radim. I onda dok mlada osoba u roku 6 mjeseci promijeni svoj karakter sa malo vježbe i vodstva, starija osoba to je malo duže. Nije nužno pravilo, relativno je sve ovom svijetu, ali to je otprilike tako taj princip. Ako treba biti jako strpljiv sa sobom. Znači, u toj prvoj afirmaciji, da pokušamo sad ovo zaokružiti, cjelinu. Nemojmo se sramiti reći sebi, ja sam budala, ja ne valjam. Ako znamo da to govorimo ovom drugom dijelu sebi, materijalnom dijelu sebi. Nemojmo to raditi samo da bi se iživljavali na sebi, mazohistički. Nego idemo to sa idejom da se probudimo. Kao kad nešto osnovno, idemo, ne znam, na sud, a zaboravimo podnijeti glavni dokument. I u liftu, nas u sudnici, tamo se sjetimo toga i kažem sebi, o ne, budalo, idiote, kreteno. Znači, rekli smo, priznamo sebi, ja sam u iluziji, zbog toga patim, ja sam budalast, zbog toga patim. I pošto sam u iluziji i budalast, sasvim je u redu da patim. I onda kažem sebi, prihvaćamo ovu patnju. Prihvaćamo ovu patnju. Prihvaćamo ovu patnju. Sve je u redu. Baš ovako treba biti. I pošto ovako treba biti, hvala ti Bože. Znači, mi tapkanjem ne pokušavamo riješiti situaciju, maknuti od sebe. Mi je pokušavamo prihvatiti. To je najveća tajna u tapkanju koju ljudi vrlo brzo preskoče jer žele onaj krajnji rezultat, a to je da patnja ode. A kroz ovu tehniku ja mislim da nekima treba dugo godina samo da shvate da trebaju prestati željeti da patnja ode. Mi ne želimo da patnja ostane. Mi ne želimo ni da ona ode. Mi se slažemo da je tu onoliko kako treba biti. Dok god radim krivo, da mi... Kad nam počne nestajati goriva u automobilu, da li nam se upali ona lampica? Upali. Da li nam smeta onda ta lampica? Da li mislimo, joj, ja bi ugasio ovu lampicu nekako, samo da mi ne svijetli, joj, da mi bar ovo ne svijetli. I onda nađemo onaj osigurač, izvadimo i lampica prestane svijetliti i mi mislimo, super, sad mogu voziti koliko hoću. E, to je otprilike materialistički mentalitet. Ja. Želim maknuti lampicu, ne želim da me uznemiruje. A zapravo, ako sebi, ali to ćemo reći teška srca, ali kad patimo, mi želimo da patnja nestane čim prije. Iz toga sebe, treba reći sebi. Dragi Bože, hvala ti na ovom upozorenju, hvala ti na ovoj patnji. Ovo je očito dobro za mene, da nije, ne bi to dobio. Ja sam u iluziji, ja sam budala. Ovo sve štima, što mi se sad događa, sve štima, nemam ništa protiv toga. Molim te samo, daj mi znanje da vidim što krivo radim. Ne daj mi znanje kako maknuti ovu patnju. To je licemjerno, to je materialistički, ništa od toga neću paliti. Nego, Bože, daj mi znanje da kroz ovu reakciju, da kroz ovu situaciju naučim šta krivo radim. Naučim što krivo gledam. I uvijek će biti ista stvar. Pogrešno gledaš na izvor patnje. Osoba, situacija, pogrešno gledaš.
zaboravio si nekoliko, najmanje nekoliko važnih puteva gledanja koji kompletno promijenili način na koji gledamo na situaciju. Kao po noći, vidimo neki konop, eno, vidite ono što visi tamo iznad ovo zeleno, taj špak. I sad recimo da tu spavamo po noći, ugasimo svjetlo i mislimo da je to zmija neka. I cijelu noć ispaštamo, cijelu noć ono imamo vizije kako će nas sad skočiti za vrat i gristi nas i to sve skupaj. Kako ćemo umrijeti, nateknuti u bolovima. Ja. I neko samo na prozor ovako pokuca i kaže, nije ti to zmija, to je konop. Gotovo je sa patnjom momentalno. Momentalno. Čak i ako ne vidimo, i dalje nam to izgleda kao zmija, ali neko nam je rekao, to ti izgleda kao zmija, to je konop, ja sam ga tu stavio danas. O, čak i ako izgleda i dalje kao zmija, mi ćemo samo na osnovu te obavijesti, te informacije, tog znanja, prestati patiti. Ne samo prestati patiti, nego ćemo reći, koja sam ja budala? Ja? Ono čim je osoba prestala patiti, je rekla, koja sam ja budala? Kako sam u iluziji i koja sam budala bio? Cijela moja patnja zapravo ne zaslužuje više nikakvu naplatu. Mi obično recimo da nam tako nešto nas prestraši ili ošteti na neki način da nam patnju, mi želimo to naplatiti onda. On mi je kriv, ovo mi je krivo. Na neki način samo da operemo sebe. To nisam ja zaslužio, ovo nije ovako trebalo biti. Ali ako znamo da je sve radi naše iluzije, onda patnja koju smo proživjeli nema vrijednost. Čak i ako je trajala cijeli naš život. Patnja koja je uzrokovana iluzijom nema nikakvu težinu i ne zaslužuje empatiju. Posebno ne našu vlastitu. Znači, naša patnja ne zaslužuje našu empatiju. Jedina patnja koja zaslužuje empatiju je činjenica da smo odvojeni od Boga. To zaslužuje empatiju. To bi trebali sažaljati reći. Jadan ja izgubljen u ovom svijetu. Nemam pojma ni tko sam, ni odakle dolazim, ni kamo idem. Ne znam šta me čeka u sljedećem momentu, ne znam kad mi smrt dolazi. Ne znam kad ću biti sretan, ne znam kad ću biti nesretan. Ne znam ništa. I ne znam kako si pomoći zbog toga. Ja sam totalno bespomoćan, u neznanju. Ograničen. Odvojen. Usamljen. Nesretan. Odbačen. Beskoristan. Moj život je beskoristan. Materijalni život. I sada, posebno ako nekog smeta jako ovo čuti, to znači da smo to zakopali duboko u sebi i da vjerujemo čvrsto u to. To je ono podsvjesno vjerovanje. I zato će osobe koje čvrsto vjeruju da su beskorisne, bezvrijedne, da su zapravo štetne, ružne, odbačene, usamljene, takvi ljudi će biti posebno osjetljivi kad im netko pokuša to reći. Ajde ti, šta, ne vrijediš ni dva boba. Neko nam to u prolazu može reći, naše to pogoditi žestoko. Zašto neki ljudi ne vole? Zašto ne volimo neke stvari posebno, ih ne volimo čuti ili doživjeti? Zato što čvrsto vjerujemo u njih. Čvrsto vjerujemo da smo mi to. Ali na podsvjesnom nivou i na svjesnom nivou ćemo učiniti sve samo da to izbjegnemo. Kao što će osoba koja ne voli svoje tijelo, danas, bez obzira muškarac i žena, možda su žene malo više osjetljive na to. Ali žena, evo, žena, vi ćete to znati. Žena koja apsolutno mrzi izgled svog tijela. Hoće li se pojaviti tako lako na plaži, da je svi vide, skinit se u badić i tako dalje. Ostaće pokrivena, samo da je niko drugi ne vidi. Jel zašto? Zašto? Ona zna kako ona izgleda, tako? Žena zna kako izgleda. Zna gdje su celuliti, zna gdje je... Ali ona ne želi vidjeti pogled u drugim ljudima dok gledaju u mene i da vidim izraz na njihovom. Ja bih htjeli da kad nekog, dok nas gledaju ljudi, da ovako imaju izraz lica. Da nas gledaju kada smo sa gađenjem, sa čuđenjem. Vidi ovoga, što je? A? Zamislite da se pojavimo gradi neko. Vidi ovoga, što je ovaj obuka na sebe? Vidi ovo nešto ovo liče? Ne želim, ajme, vidi što ljudi misle o meni. Gledaj šta ljudi vide. Ja ne želim da drugi vide. I da ja vidim da oni to vide. Ja znam da imam celulite, ali ne želim da ti to vidiš. Što to mijenja? Ništa ne mijenja. Stoga je to jednostavno iluzija.
Mi želimo održavati mišljenje o sebi, sve ok, ja sam još dobar. I zato će se vrlo često ljudi družiti sa inferiornijima sebi, u materijalnom smislu. Ako se druže sa superiornima, znači da imaju neki interes. Da dođu na njihovo mjesto, preuzmu njihov položaj. Ali inače, mi se volimo družiti sa inferiornijima. Lijepa žena će se družiti sa malo manje lijepom, bogatom, ili moćan muškarac sa malo manje snažnim ili bogatim, sposobnim itd. Da se imamo s kim usporediti i da nas to gura naprijed. Ha, nije meni ni loše, s obzirom kako je njemu. Pa dobro, možda malo mi je guzica veća, ali pogleda njen nos. Ne bi nikad to mijenjalo. Ili slična stvar. A mi ne možemo napredovati ako se družimo sa ljudima za koje mi mislimo. Znači da su oni inferiorniji nama, nego mi vjerujemo da su inferiorniji nama. Ne možemo duhovno napredovati. Ne možemo ni materijalno. Ja? Tako, ali kad se družimo sa superiornijima sebi, sa boljim ljudima od sebe, kako ćemo se mi kraj njih osjećati? Manje vrijedno, jadno, manje značajno. Drugim riječima, osjećat ćemo se iskreno. Istinito. I nećemo sebe lagati, pozitivno ćemo se osjećati. Biti pokraj osobe koja nam je u svemu superiorna se zove najpozitivniji osjećaj koji možemo imati u ovom svijetu. To se zove milost. Druženje. Ne? Eto. Šta vi mislite o ovome? U stvari, razmislite dobro o ovome. Probajte prakticirati to. I slobodno mi se javite sa rezultatima. Znači, nema ponižavanja sebe. Samo realno. To možemo reći sa osmihom na licu. I uglavnom, ako smo realni prema sebi, to će izazvati osmih na licu. Kad patimo nešto nam se krivo dogodi, samo treba reći, evo, ko će drugi nego budala ovo napraviti? Ja sam budala. I onda će nam osmih na licu. Ili je, to je realan, istinit pogled. Vidio sam ruku tamo neko. Špeci? Ako to kažeš sebi kad si gnjevan, kad je razlika kad kažeš kad si gnjevan i kad nisi? Da. E pa sad ovako, kad smo ljuti, jako, gnjevni, onda se počnemo tapati. Ja sam ljut zato što sam... Budala se. To tebi treba nešto znači. Što to tebi znači budalost? To znači ljut sam jer ne razumijem u čemu je problem. To je čisto zaustaviš sebe. Zaustavimo sebe. Ok, ja sada sam ljut, neuspješan na bilo koji način, nesretan, patim, zato što ne znam što je istina. Ne znam u čemu je problem i ne mogu se sada pomoći. Uglavnom je ljutnja zato što te podsjeća na tvoju nesposobnost. I zato ljutnja dođe da bi potisnuo osjećaj nesposobnosti i da bi se osjećao, jer ljutnja daje kao neki osjećaj važnosti. Ono svi mi sami, nešto mora da je strašno. A u stvari mi se ljutimo kad pokažemo svoju nesposobnost i manju vrijednost. Kad pokažemo taj sustav vjerovanja u sebi, kad nam se pokaže. Onda, nisam htio to iskusiti. Ja ne želim da sam takav. I onda smo ljuti na sebe. Ali je istina da je drugo reći sebi ja sam budala kad si ljut, nego reći budala kad nisi ljut, nego shvatiš stvarno da si budala. Ali kreće se od onoga kad si ljut. Kreće se od toga. Skači, lupaš širom od pod, ali na sebe se ljuti. Što je ta pamet? Ali budi svjestan toga. Ja se sad na sebe ljutim zato što sam budala, doveo sam sebe u ovu situaciju. To je jedini stav koji će dovesti do toga i stoga mi treba neko drugi da mi kaže kako se izvaditi iz ovoga. Jer je naša arogancija, naš ego se najviše vidi po tome. Sam sam se uvalio u probleme i sad mislim da ću se sam izvući. Mi znamo se uvaliti u probleme, to je pamet. U to znamo sami napraviti. Izvući, treba nam neko drugi, treba nam neko pomoć. I osoba je automatski manje budala čim traži pomoć. Onaj ko traži pomoć ne mora se više smatrati budalom.
možemo usporediti ovu afirmaciju, ja sam budala sa ovim znanom krišćanskom, ja sam griješan. Da, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Kad ti tri puta kažeš sebi moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, pa što jesi ti budala kad griješiš tamo? Katolici nam kažu, katoličanstvo nam kaže, mi smo budale, mi griješimo. Mi smo budale, mi griješimo. Mi smo prevelike budale, mi previše griješimo. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Tako, znaš, to nije ništa, u svakoj vjeri, nijedan guru nas neće tako hvaliti, reće on da, ti si u iluziji i treba ti vodstvo. Inače, šta će ti guru? Ako si ti sve super i sve u redu, treba ti guru radi mode, jel ti dobro ide u skovrčavu kosu. Znaš ono, za šta će ti guru onda? Nego da ti kaže, ti krivo radiš. Zašto ide, zašto djeca idu u školu? Da bi naučila što znaju ili šta ne znaju? Pa više ono što ne znaju, ili jako malo znaju. A nama je sramota danas priznati, ja ne znam puno, meni treba pomoć. Ja zapravo ne znam kako sebi pomoći. Ja ne znam što je dobro za mene i to me čini budalastim. Ja ne znam što je dobro za mene, a mislim da znam. Osjećam da znam, a zapravo ne znam. I to je, ja sam opasan sam sebi. I ako potražim utočište u nekome koje će me voditi u životu, onda više nisam opasan sam sebi. Više nisam budala i mogu biti zadovoljan sa sobom. Reci. Ne znam kako da kažem, kad si svjestan, kad ove karakterne štite spuštaš, kako se onda zaštititi ljudi? Aha, znači karakterni štitovi nam služe, to je naš način ponašanja prema drugim ljudima koji nas brani od povreda, za koje mi vjerujemo da ćemo dobiti od ljudi ako se ne zaštitimo. Ja? I to može biti prgavo ponašanje, arogantno, bahato, tjeskobno, zabrinuto, nervozno, psovke, ovo, sve svežio, previše pričanja, premalo pričanja. Mi koristimo te načine ponašanja kao štitove protiv onoga za što smo navikli da nas povrijeđuje i sad se unaprijed štitimo. Jel? Ti karakterni štitovi se moraju spustiti. Jel? Ako imamo karakterne štitove, ne možemo znati kakvi smo mi stvarno. Mi se moramo izložiti udarcima. Vidiš, što je poanta. Nema zaštite. Ti moraš pustiti da te čovjek povrijedi. Jer ako si duhovna duša, ništa ti nije prijetnja. Kad kažem povrijedi, ne da nas fizički povrijedi, to, od toga se uvijek trebamo braniti, nego mentalno. Znači, početnik u duhovnom životu se preporuča da pusti, da ga ljudi tretiraju kako ga tretiraju. I da onda na tome on vježba. Aha, sad te ovaj neko napavi. Ti više njemu ne možeš reći, ono, nosi se džubre, znaš, ono što bi do sada recimo rekao. I samo ga maknuo na taj način, riješio se problema. Sad u ovom momentu ti moraš zapravo razmihaviš, ova osoba me vrijeđa, znači očito nije zadovoljna sa mnom, na neki način ja nju vrijeđam, jel tako? Obično ti ide vrijeđat nekoga koga si ti već u njegovoj glavi povrijedio, sa samim tim što imaš takvu majicu ili takvu frizuru, ne? I sad, umjesto da kažeš, vidi kretena, treba ga kazniti, sad ću ja njemu pokazati, zapravo imati samilosti i reći, ova osoba je uznemirena, idem vidjeti šta je u njegovoj glavi, idem vidjeti šta je, na koje, više ne misliš na sebe, nego misliš na tu osobu. Mi automatski gubimo neprijatelje. Kad u momentu neprijateljstva mi mislimo na dobrobit neprijatelja, a ne na svoju, takozvanog neprijatelja. Jel? Oni ljudi koji se predstavljaju kao naši neprijatelji. To je visok nivo i do njega se može doći, samo ako prakticiramo to. Znači, u svakoj kriznoj situaciji, kao što druga moja knjiga opisuje, u svakoj kriznoj situaciji mi imamo priliku napredovati. Imamo točno tehnike koje trebamo raditi u takvoj situaciji da bi izvukli korist. Da zapravo od kriznih situacija, neprijateljskih osoba, bolnih momenata, da mi izađemo uvijek kao pobjednici, da uvijek u tome, iz toga da smo neki napredak izvukli. Druga knjiga posebno o tome govori. Tako da vas stvarno pozivam da to debelo proučavate i prakticirate. Reci. Ja bih pitala, ako te partner, ne, ali jedan dečak var da ima druge žene, pa to se ponavlja svaki ideš, ne, a ti moraš prihvatiti to. Ti. Kako misliš prihvatiti to? Jel to je nešto što ti možeš izbjeći? Partner te vara, ti ne moraš biti kraj njega. To je nešto što možeš izbjeći da nemaš takvog partnera. Ne,
Sa svakim partnerom drugim. To znači u tebi nešto ti ne zaslužuješ imati partnera onda. Zapamti da ova riječ ne zaslužuješ, govorim vrlo uvjetovano, uslovljeno. Znači, pod uvjetom to kažem. To ne znači apsolutno ne zaslužuješ, nego s obzirom kakav imaš karakter, previše povrijeđeni, bolje da nemaš partnera, jer ćeš samo bivati povrijeđena i povrijeđena i ti ne možeš za sebe, ti ne znaš za sebe odabrati. Naprimjer, žena koja je povrijeđena, od strane oca posebno i majke i tako dalje. Ono što, u što će se ona zaljubiti, što će nju posebno privući kao ono praktički to je to, on je taj. Ili jednostavno će ti biti privlačan baš onaj muškarac koji je loš za tebe. A nije to, nima veze sa da mi spremimo to, da... Šta? Da ne to prihvati. Ne, ne. Ne, ne na taj. Moraš prihvati ono što ne možeš izbjeći. Žena svoje odabire partnere može izbjeći vrlo lako. I to nije da ti treba partner da bi preživjela. To je čisto za tvoje fiksanje. Nama su partneri, ako ne želimo obitelj imati jasno, i nismo trenirani u tome kako imati obitelj i tako dalje, ako nam to nije glavna poanta, mi ne trebamo, mi zapravo tražimo partnera kao izvor fikseva, izvor droge. Za one povrede u djetinjstvu, odabrala si muškarca koji je isti kao i onaj koji te povrjeđivao, nadajući se da će taj muškarac sada izliječiti tvoje rane. Naprimjer, mene je moj otac uvijek odbacivao, a moj dečko i takvu pažnju ima prema meni. Znači, da će ti na početku suprotnost onoga što ti je bio otac i ti će misli, to je to. A zašto te baš on privukao? Ima masu drugih dečki koji bi bili fini prema tebi na početku. Zato što te baš taj podsjeća na oca, ali ima suprotne karakteristike na početku, one površne. Na taj način mi pokušavamo privući partnera, jel? Žena će se uvijek šminkati posebno kad prvi put izlazi vani, htjeti ostaviti dojam. Muškarci isto tako. Muškarci koji su zlostavljači, oni generalno nemaju poštovanja prema sebi, zato što su i sami bili zlostavljani. I prirodno gledaju onda ženu kao nekog ko treba njih služiti, olakšati njima život. A čik pogodi šta žena misli. Nikad nisam imala ljubav, konačno neko da me voli. I to je to, to je sad priča. On je tu došao da tebi bude izvor tvoje hrane i to je njegov smisao u životu. Kako da ne? Znači, to je to. Jedan, dođe muškarac do tebe i kaže, ja ću njega eksploatirati, a ti kažeš, ja ću njega eksploatirati. I šta se dogodi? Dođe do rastave. Ja? Dođe do prijevare. Tako da, posebno ćemo birati muškarci i žene, ono što smo vidjeli, odnos naših roditelja. Ili odnos naše majke i oca, pa ćemo to ponavljati u našoj vezi, ili odnos naše majke s nama, ili oca s nama, ili njihov sa svijetom. To je sve ono što ćemo mi oponašati u našim vezama. Zato je odabir partnera, kad ga odabiremo sami, mi ga odabiremo prema svom vlastitim potrebama štita i povrijeđenog ega. Mi nikad to ne biramo na osnovu ljubavi. Stoga romantična ljubav nema lj od ljubavi u sebi. To je ovisnost. To je kemijska ovisnost, ali baš ono, čista, kemijska, krvna, kemijska ovisnost. To nema veze s ljubavlju, nikad nije ni bila, nikad neće ni biti. I zato romantična ljubav zapravo uzrokuje propast civilizacije. Jedna od stvari koja rapidno uništava civilizaciju, nukleus ljudske civilizacije je obitelj. Romantična ljubav ne podrazumijeva obitelj. Podrazumijeva obitelj sa nešto što se dogodi uz put. Podrazumijeva mene, da je meni dobro sa tom osobom. To je poanta. I zato će romantična ljubav uzrokovati da majka misli, ovaj muž mi više ne odgovara, ovaj drugi mi odgovara i moje djece će isto tako odgovarati. Ako sam ja sretna i moja djeca će biti sretna, jel tako? To se zove zlostavljanje. To se zove mentalitet koji nema veze s majkom. Ta žena je još uvijek dijete, djevojčica. I traži oca i majku. Traži tu ljubav iz djetinjstva. I pokušava je naći u muškarcu. A nama na pamet ne pada takvu ljubav da bilo kako žena. Na zašto? Jer je nemamo. Mi nemamo taj kapacitet. Nijedan muškarac nema kapacitet niti za jednu ženu da je zadovolji onako kako bi ona to htjela. To samo Bog ima. I dok god mi mislimo, ova osoba će mene učiniti sretnim. Iluzija. I neko nam treba to reći. Neko nam to treba reći, bez obzira koliko se mi žalili na to. Nekim ljudima je naći partnera i imati romantičnu ljubav smisao života. To je debela životinska iluzija koja će završiti u ogromnoj patnji. I ako već nekoliko generacija
nismo to naučili, jel, žene i muškarci, onda stvarno smo budale. Ja? Jel tako? Kad i radimo jedno te isto, a nikako naučiti ništa iz toga, smatramo se budalostima. Ne? I to nam netko treba reći. I ta, kad nam netko kaže sutra ti si budala, što ćemo mi uzvratiti na to? Hvala, jesam. I još da znaš samo kakva. Posebna vrsta budala. Ja jedva učim na greškama. Tako da, zapravo kao ovo što smo danas govorili, vrlo pozitivno, shvatite to kao pozitivno, kao jednostavno ismijemo se svoje vlastitoj greške. Ismijavanje je najbolji način da smanjimo ego i povećamo sreću. Smanjivanje ega, povećavanje sreće je nešto što ide automatski. Eto, hvala vam puno na pažnji. Eto, ne zaboravite biti velikodušni tu za donacije i javite mi se slobodno sa pitanjima ako želite doći u zanimljivu.